stara Dada pjesma s kojom baš počinje zbirka, napisana 2001. u Ivanđegradu. Zove se Pas mi i mrav zrakoleto. I pas kroz slutnju nasluti mrava u sladoledu vlasnika stoljetnog drvoreda ili drvoslijeda u zrakomlatu zrakoletovog vrtileta. Baš kao što još tako šta što šta, od mi kao što rekoh mi ne osta ništa, osim sjećanja psa i njegove slutnje u prisustvu mrava, o sladoledu i mirisu, sladoledovom s okusom helikoptera, vrtoletne kružnice, vjetrenjače ili diva, ma baš mi se ne piše ova pjesma o nama, baš. Mrav je provrtio sladoled, a pas ga nanjušio slutnjom, ma baš. Sladoled, mi, ja i ti, zrakomlad, jesmo zajedno. Odlično. Mene je ovo malo sa mjestem pojede, samo znači da je neke curica 15 godina i tako je. Odlično. Pođe završeti, jesmo zajedno. E sad jednako je puno novija, u biti je iz prošle godine, a dosta je slično onoj prvoj pjesmi. Fonom. Zove se Padobranski desant iz zrakomlata na traktorske bakanalske barikade. Napalm bombe, a ne bombone iz zrakomlata na seljake u crnim košuljama koji voze strašne traktore za Zagreb, orijaške zvijeri iz manga tanga crtića. Zrakomlatima na traktore, pa ćete dati pšenicu besplatno i sav gluten iz nje izbaciti kao trešnicu iz guzice, a pionirke iz publike hvatati će u ustima kao hrenovke na partijima i partijskim sastancima. Kad tikvice niste poslali na studij, nego sjeli pšenicu ovo ono, kad tikvice niste poslali na studij, kad tikvice niste poslali na studij, uf. Čarobnice Crvenka Pičina. Počinje citatom Tristana Care, miljava čarobnice u uspavanoj zemlji u zaklonu ključeva, vidjet ću te svugdje žedno uspuđenja, a ipak samo čarobnice. Kad kažem ti reci, kazao bi ti, kaži prstom prst zaglavljen u anosu uzvišenja, presjetlosti koje kakve i jakakve crvenih kapica, crven kapica i križeva, križnatih, listnatih, rozenkrojcarskih i drugih, inih i bijesnih i psihotičnih djevica koje jašu pomahnitale ždrijevce kako im je njegova svjetlost crvenom kapicom naložila s prstom u anusu i skričavom planteće požude i lažnih nadanja u više svjetove, sjetno se sjete rektuma da tamo nema u unutrašnjosti prašnjavih jezbina njihovog višeg boga uzvišenog razopetog na tapet transparentne tvari čarobnice. Bez lake na jeziku. Mišljah da ću naslikati sliku u staru sliku, no slika naslika mene u novu sliku s rogovima kreativne moći i potencijom koja razdire aue taštine s nobovima akademskim. Mišljah da ću spjevati novospjevni spjev, a spjev spjeva mene u staru spjevu s da, da, da i pregrškom zareza ispred i iza da, glorija staru spjevu. Mišljah da ću sjesti napisati pjesmu, a pjesma napisa mene, pjesnika, bez dlake na jeziku. In nomine domini inferi, rekoh, bez dlake na jeziku, ustuknuvši pred pjesmu, bez dlake na jeziku. Nisi ništa posebno, draga moja. Jalija Sirotanović je mogao čitati Crowleya i boraviti u svijetu faflačkih iluzija, poput romantičnih glupačica i srednje umjetničke, da su ga roditelji obdarivali džeparcem za kanabis, kišom šnicela, cipela i koje čega, egzistencijalnog uglavnom. Jalija Sirotanović je mogao biti dijete cvijeća, obožavatelj analnog seksa, mode i čokolade, infantilan i nesposoban za suočavanje s realnošću, da su ga roditelji mazili. PS, ja samo izražavam svoje gađenje koje je posljedica utiska ove večeri. Ilove? Nije ove.
Ko te zove? Šta te briga? Ajde ugasno da se mogu javiti. Lud, luđi, vrh luđi. Glupi, siromašni i poslušni, kutija je prazna, a o sadržaju će nas izvijestiti gongovi i vokovi, gdje koga i sirene, jao, jao, bole uši, tužne uši, made in Croatia. Roboti bez žica, baterije, akumulatora, jeftini roboti, potrošno se gnijezde bez gnijezda u gnijezdu. Ivica i Marica i ili Mirko i Slavko, pitanje je sad. Nek se troše novci, neka fešte, svjetlo bliješte na kraju tunela. Koja nije pročitana. Ovo je pjesma po kojoj je Zdenko naslovio zbirku. Zove se Mame su lagale. Svima njima mame su govorile da su princeze. Uličnim prostitutkama, liječenim alkoholičarkama, narkomankama, nimfomankama, partizankama i feministicama i anarhisticama, radodajkama, lezbijkama, rukometašicama, košarkašicama, nogometašicama, tenisačicama, sutkinjama, odvjetnicama, policajkama, cajkama, bijelim, crnim, crvenim i žutim, s istoka, zapada, sjevera i juga. Svima njima one su govorile da je bolje bez tate.